Pozdrav svima, evo novi video za članove koji će nakon par sati biti dostupan i svima ostalima ovdje na kanalu. Samo jedna kratka dopuna na prijašnje video koji ste vjerojatno prije par minuta dobili obavijest da je postao public ili ako ste član već ste ga i pogledali snimlja prije nekih sati nešto vremena, biti će sigurno par sati dostupan na kanalu samo za članove. Tema je opet token vatreni, zašto je ovo po mojoj procjeni, nije kripto savjet, nije financijski savjet, samo moja osobna procjena, zašto mislim da je ovo jedna velika prilika za sve nas, želim s vama podijeliti još dva detalja, to sam vam ostao dužan u prijašnjem videu, tamo sam rekao da me zanima ta burn adresa koliko je na njoj, da li su zaista spalili one tokene koje su obećali ako Hrvatska ne primi, ne primi gol i tako dalje, sad ću vam pokazati to i još jedan nevjerojatan podatak koji vam želim pokazati odmah u kost, prije toga ću samo sve vas pozdraviti ovdje, još jednom koji pratite ovaj kanal, ako i vi želite uvijek ovakav sadržaj dobivati par sati prije nego što postane public Pozivam vas od srca, učlanite se u ovaj kanal simbolično, tako ne plaćate dojave, ne plaćate nikakve informacije, ne plaćate nikakve premium grupe, VIP grupe, nemam pojma što, kad ste član kanala, isključivo s tim činom podržavate razvoj ovog kanala, a onda moja zahvala prema vama je da vam ovakva videa sa nekim po meni važnim informacijama uvijek pustim par sati ranije. Idemo odmah u kost, idemo u temu, da vidimo što je to aktualno, uh, s čim se želim baviti, a da nisam to prošao u onom prošlom videu. Ovo smo obradili prije znači vatreni su najavili svaki put kad Hrvatska pobjedi 10.000 tokena će spaliti svaki gol koji zabiju 5.000 tokena će spaliti, kad Luka Modri zabije 5.000 tokena će spaliti, ako zabiju 3 ili više gola, ako utakmicu završe bez da su primili gol i ovih 5.000 su trebali spaliti jer je Hrvatska prošlu utakmicu odigrala 0-0 i idemo odmah da vam pokažem velika vijest naravno i Coin Market Cup ih je stavio već sam vam ovdje reka da je velika stvar što ih je CoinGecko stavio prije nekoliko dana, CoinGecko je ovdje stavio dan nakon onog velikog dumpa sa 1 dolar i cijena pala dolje, CoinGecko je stavio nakon, tako da se na CoinGecku to ne vidi. Međutim, CoinMarketCap je danas stavio ovo, bar danas, pošto ja vidim jučer ih nisam mogao naći, naći Croatia FF Fun Token, Croatia Football Federation fan Token. Čim su napravili ovaj prvi korak uskoro možemo očekivati i chart. međutim ono što želim ovdje pogledati je. Ovdje kad kliknemo naći na ovaj kontrakt, kliknemo tu i imamo neke nevjerojatne podatke. Kad ih ukomponiram u sve ono što sam rekao u prva dva videa, daje mi zapravo da se zaista nadam velike stvari da ćemo napraviti sa ovim projektom. Pogledajte broj holdera. Ovo je nevjerojatan podatak. Po ovim ovdje podacima, ne znam kad su osvježeni zadnji put i koliko Polygon Scan brzo osvježava podatke, međutim, 234 adrese, 234 holdera po ovome kako stvari ovdje izgledaju. Nevjerojatni podaci. Pogledajte ovo. Kad pogledamo ko su najveći holderi, ko su najveći holderi, podaci su još frapantniji. Samo sekundu, moramo kliknuti ovdje. Evo nas, holderi. Uh, pogledajte ovo, 85% su plaje na ovoj adresi, znači to je, to je njihovo. Međutim, ono što je meni ovdje interesantno pogledajte vi prve sljedeće holdere. To uopće nisu veliki holderi. Recimo, šesti holder po veličini ovdje ima samo 35.000 komada. 35.000 komada tokena po sadašnjoj cijeni je koliko je to? 20 i nešto tisuća dolara otprilike. Oko 30 tisuća dolara znači šesti najveći holder drži. Uh, treći najveći holder ima samo 68.000 tisuća komada znači niti 50 tisuća 50.000 dolara, treći najveći. Znači ovdje se može vrlo lako postati kit u ovoj priči. Skrolamo malo dolje, skrolamo malo dolje, tražio sam, tražio sam ovaj uh, gdje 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 ovaj od 5.000, uh, evo ga, nulta adresa. Znači 44. po redu volet je ovaj burn adresa, nulta adresa, znači i na nju su poslali ovih 5000 na burn, 5000 komada, zato jer je Hrvatska odigrala nerješeno i znači oni su zaista ispoštovali ovo što su obećali i jednostavno kad vi pogledate jedan podatak, samo da vidim je sada to, kad vi pogledate jedan podatak ovdje, samo 30 milijuna vatrenih tokena da je total supply, što zaista znači nije puno znači kad se poveća broj adresa broj holdera ova cijena je osuđena po mojoj procjeni opet kažem nije financijski savjet nije kripto savjet u kripto svijetu uvijek bilo kakve odluke oko ulaganja donosite isključivo, isključivo i uvijek na temelju vaših vlastitih istraživanja, vašeg researcha, sve ovo što snimam ja, što snima bilo ko, svi članci, mediji, uvijek to koristite samo kao informativni karakter, dobro to sve pročešljajte i doneste odluka za sebe. Moje vjerovanje je da će ovo ispisati velike stvari, znači broj holdera je sramotno, sramotno nizak, znači doslovno za ovaj projekt ne zna nitko, nitko živ. Što će dalje biti sa Burnom? Ovo je isto zanimljivo. Hrvatska igra sutra. Hrvatska igra sutra, ja ne očekujem da će cijena mu skočiti sutra, zato Hrvatska igra sutra, vraćamo se na početak, nitko živ ne zna za ovaj projekt. PR nije počeo, marketing nije počeo, po, ništa, ništa, znači ne događa se apsolutno ništa, kriza je na tržištu. svi mediji u Hrvatskoj uh, pljucaju kriptovalute, svi mediji u Hrvatskoj su nastrojeni uh, prema toj priči da je to jedna velika katastrofa. Prvi put kad se dogodi da Bitcoin krene gore, kad Bitcoin probije 25, 30 tisuća, kad krene euforija, kad krene one pozitivne vijesti, kad krene FOMO, kad krene hype, e možda će to tada biti idealan trenutak da možda PR služba iz Vatreni tokena ili HNS-a kaže ej čekajte malo sve ide u nebo da li ste znali da postoji i token Vatreni i da je jako povoljan, da ga nema puno, da iza, iza toga stoji jedan od najvećih brendova u svijetu, sporta, hrvatska nogometna reprezentacija, znači svašta je ovdje moguće. Ostao sam vam dužan ove tu dvije informacije. Da biste bili u toku sa ovakvim videima, kad izađu par sati ranije za sve, ljudi, učlanite se, ne košta vas ništa. Svi članovi koji su ušli u token vatrenje na mom prvom videu, u najgorem slučaju, u najgorem slučaju, zaradili su duplo. Biti član kanala. Ja mislim da je mala cijena. Vidimo se uskoro. Pogledajte ostala videa na kanalu i ništa vas neće koštati jedan jedini like. Vidimo se ljudi. Pozdrav.